početak se možete predstaviti moju osobu. Ja sam Nela Bamuković iz Centra za žene žrtve rata. Koja je vaša poruka? A poruka je da je dosadašnja državnička retorika Republike Hrvatske licemjerna i da ne vodi normalizaciji, poticanju dijaloga, razumijevanju i empatiji za drugu stranu i druge žrtve. Ne postoji suosjećanje za sve žrtve, već je jako ovisno od etničke pripadnosti. Tražimo poticanje povratka stanovništva u njihove domove i smatramo da je potrebno razvijanje sustava koji će spriječiti nasilje i mržnju te poticati povratak stanovništva. Naime, u silnoj brizi za demografiju političke elite u Republici Hrvatskoj nikada ne spomenju povratak, a upravo su ovi dijelovi Hrvatske demografski najopustošeniji. Nije bilo suočavanja sa prošlosti, država nije razvila nužne mjere nakon onakvog događaja kao što je bio rat u području, nisu u školama poticana edukacija i također nisu procesuirani ratni zločini.